Ovaj 8. mart poseban je po tome što se zapravo događa neposredno uoči parlamentarnih izbora. Dakle, evo, čujemo sad najnoviju informaciju da je raspuštanje sabora 14.3. svega nekoliko dana nakon ovog 8. marta. A zašto to govorim? Govorim zbog toga što ste svi vi više nego svjesni da dakle, dugo nakon najlošijih vremena, ako govorimo o položaju žena, nailazimo na atmosferu u kojem se dodatno ženska prava i ženska pozicija u društvu pokušavaju umanjiti ili dokinuti. I ne govorim to na pamet. Govorim to ponukana posljednjim izjavama potencijalnih ili jedinih potencijalnih koalicijskih partnera HDZ-u, dakle vladajućoj stranci, naravno mislim o Domovinskom pokretu, gdje kažu da će jedna od glavnih odrednica njihove vlasti, ako do nje dođu u ovoj zemlji, biti deratifikacija Istanbulske konvencije. Dakle, to doživljavamo kao najavu čistog ataka na dostignut stupanj osnovne društvene civilizacije. Ja sa ovog mjesta poručujem ženama diljem Hrvatske, izađite na parlamentarne izbore, zauzmite se za svoja prava i svoj ravnopravni položaj u društvu i ne dozvolite da itko, bilo iz vašeg bližeg ili daljnjeg okruženja, odlučuje o tome jeste li ili niste dovoljno dobre da ravnopravno sudjelujete u životu općenito.